Štrajk je počeo jutros u 8 sati, a medicinari su se okupili ispred najveće zdravstvene ustanove, Sveučilišne kliničke bolnice u Mostaru. Kažu nerado, ali nužno jer ne vide drugu mogućnost za popravljanje svog financijskog stanja. Dok je bila korona, uzmali su po jedne pljeska, bravo radnici, bravo, gdje su sada? Sad ih ponižavaju ovdje i stoje, sram neki bude. Prosječna plaća neliječničkog kadra iznosi 650 eura. Traže povećanje od 30%, odnosno 2 puta po 15% kroz 2 godine, što bi bilo povećanje plaća između 60 i 130 eura, ovisno o radnom mjestu. Strašno je da jedna medicinska sestra, koja je referentna u zdravstvu, ne može da naplati jednu prosječnu platu u federaciji. Svi smo mi ovdje opterećeni, ne znam, porodicama, hranimo, imamo kredite i tako dalje. I potpuna odgovornost je na vladi, evo ko što i kolege prije mene kazale. Liječnicima i drugim korisnicima proračuna plaće su već povećane. Medicinari upozoravaju kako jedini nisu dobili ni jednokratnu pomoć za ublažavanje krize. Nezadovoljstvo se dugo nakuplja. Ne možete jednostavno objasniti da neko 20 godina nije dobio nikakav regres, da su plaće stagnirale 20 godina do zadnjeg ovog povećanja što smo izborili na prošlom štrajku. Kadar se, upozoravaju medicinari, zbog svega lagano rasipa. Jedno ode u Njemačku, onda povlači, drugo s mog odjela je otišlo već par cura i koje nama kažu ako ste za, samo dođite. Zdravstveni sindikati nadaju se što skorijem pozivu za pregovore. Iz vlade Hercegovačko-neretvanske županije već su ranije priopćili kako su spremni pokriti 1/3 traženog povećanja plaće za medicinare. Sami poručuju iz vlade teško mogu osigurati traženih najmanje 25 milijuna eura godišnje. Da bismo mogli odgovoriti zahtjevima zdravstvenih djelatnika, koji u početnom traženju iziskuju više od 50 milijuna konvertibilnih maraka dodatnih proračunskih sredstava, nužno je da i drugi čimbenici u zdravstvenom sustavu HNŽ-a preuzmu svoj dio odgovornosti, onako kako je to zakonom i regulirano. Samo je tako moguće što žurnije i sa što manje problema izaći iz ove situacije. Vlada je na hitnoj telefonskoj sjednici imenovala pregovarački tim, dok nastoji u pregovore uvući i druge osnivače domova zdravlja i bolnica, od općina do entiteta. Medicinari od ponedjeljka najavljuju i ulične prosvjede. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.